Cijena zlata može varirati, stoga je najbolje pričekati povoljan trenutak za prodaju. S obzirom na to da je cijena zlata nedavno premašila $3000 za uncu, trenutna prodaja zlata zasigurno je isplativa opcija. Prilikom otkupa trebat će vam valjani identifikacijski dokument kao što je osobna iskaznica, vozačka dozvola, boravišna iskaznica ili putovnica, a uslugu otkupa zlata mogu koristiti isključivo punoljetne osobe. Zarada koju je moguće ostvariti od prodaje zlata uvelike ovisi o udjelu čistog zlata u samom predmetu, odnosno karataži. Predmeti od 24 karatnog zlata koji sadrže 99,9% čistog zlata donose veću zaradu u odnosu na predmete od 14 karatnog zlata iste gramaže. Kod nakita i ostalih predmeta otkupljuje se samo zlato, dok vam se biseri, drago kamenje i ostali ukrasi vraćaju. Prilikom inicijalne procjene predmet se ne uništava, već mu se lagano zagrebe površina, to je neprimjetno na samom nakitu i možete ga nastaviti koristiti ako se ne odlučite za prodaju. Svo otkupljeno zlato tretira se kao sirovina i predmeti se ne mogu ponovno otkupiti. Prilikom otkupa zlata ne plaćaju se naknade i PDV, a Eurodomus isplaćuje punu otkupnu vrijednost zlata. Isplate do 10.000 eura vrši se odmah na licu mjesta, dok za veće iznose isplata ide na transakcijski račun.